Ovo niko ne govori. Jagode rađaju kao lude nakon ovoga. Ako imate jagode i ne koristite ovo, pravite veliku grešku. Dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Kuća zdravlja. Nadam se da ste dobro. Danas vam otkrivam jedan jednostavan, ali izuzetno moćan trik koji može potpuno promijeniti vaše jagode. Ali pažljivo gledajte, jer ono najvažnije dolazi na kraju. Većina ljudi zalijeva jagode običnom vodom i očekuje čudo. Ali jagode nisu obična biljka. Ako im ne date ono što im treba u pravom trenutku, dobit ćete sitne plodove, slab rast, malo cvjetova. A ako uradite ovo što ću vam pokazati, možete imati krupne, slatke i zdrave jagode. Pogledajte ove biljke. Razlika nije slučajna. Ono što se dodaje biljci pravi ogromnu razliku. Ali većina ljudi ovo preskoči i tu gube najviše. Prije nego nastavim, napišite u komentar: želim zdrave i krupne jagode. I naravno, lajkujte video, pretplatite se na kanal, jer ovdje dijelimo najjače prirodne savjete. Sada dolazimo do dijela koji mnogi ne očekuju. Ovo nije skupo, nije hemija i vjerovatno već imate kod kuće. Ali način na koji se koristi, to je ključ. I sada otkrivam vam recept. Najjača prihrana za jagode. U 1 litar mlake vode dodajte 1 kašičicu suhog kvasca i 1 kašičicu šećera. Dobro promiješajte i ostavite da odstoji 1 do 2 sata. Zatim ovu smjesu razrijedite sa još 4 litre vode. Kako se koristi? Zalijevajte direktno pri korijenu. Jednom u 7 do 10 dana, najbolje ujutro ili navečer. Već nakon nekoliko primjena primijetit ćete razliku. Biljke će biti jače, zelenije i pune plodova. Da li vam se svidio ovaj savjet? Napišite u komentar da li ćete ga probati. Ako ste ostali do kraja, napišite komentar, rado ćemo vam odgovoriti. Svaki vaš like i komentar nam mnogo znači i pomaže da nastavimo s ovakvim sadržajem. Podijelite ovaj video s prijateljima. Možda baš njima pomognete da ove godine imaju najbolji rod jagoda ikada.